U organizaciji Vijeća Srpske nacionalne manjine općine Fažana te uz pokroviteljstvo općine Fažana i njene turističke zajednice, na ljetnoj pozornici Fažanskog multimedijalnog centra održan je 9. festival multikulturalnosti Fažani s ljubavlju. Na početku manifestacije sudionike su pozdravili predstavnici organizatora i pokrovitelja te generalni konzul Republike Srbije u Rijeci Goran Petrović. I kao što je praksa pokazala, kada dođu na binu, nerado sa te bine odlaze, pa je posljednji put u ovoj sali program trajao 3,5-4 sata. Ja bih vrlo kratko poželeo da svi večeras uživamo, a da najviše vremena damo njima jer će ga oni znati dobro iskoristiti. Živjeli i svako dobro! Fažana je multietnička sredina. Nama je drago da se to može i na takav način organizirati. I to je svake godine u takvom tom terminu. Mi smo to podržavali, podržavat ćemo i dalje. I ja bih samo ovom prilikom pohvalio i gospodina Rašula Milana i gospodina Rajka Markojevića koji su dali veliki obol organizaciji ovakvog jednog druženja. Nastupili su još Društvo perojskih Crnogoraca Peroj 1657, Makedonsko kulturno društvo Istarske županije Sveti Kirili i Metodi, Bošnjački KUD Vodnjan te ispred domaćina KUD Ulika iz Fažane. Više s manifestacije donosimo u idućem izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju 18. rujna u 19 sati.